Na, čini od lovče na s desne strane, skoro pa pun mjesec, jedno će ostati na kameri ovaj. Vidjet ćemo kako lagano bude padla noć, on će sve biti ovaj sjajni, sjajni. Znači, fenomenalne, znači, same nijanse, sad na sami, znači, zalazak sunca, fenomenalne, znači, nijanse, boja, ovo nešto nevjerojatno. Znači, grad se totalno ove strane, Hercegovu, znači, sve potami, ovaj, tu još malo, znači, i Tivate, oko što se vidi, je kompletno, ovaj, u tami, lagano, zalazi, nestaje sunce, ka njegu ušima, ili ne ovaj dio, dobro, obasjan. Jer već je u ovom dobu godine s ove tačke na čepe napomnio fenomenalne, znači zalasti sunca. Ah, koje mi jasne boja. Sami zalazak sunca. Znači, pošto opet kaže, napominje, nilazi jako, jako loše vrijeme. Tokom cijele ove sad sedmice, od utorka pa tamo do petka, subote. Mogu da kažem, ovdje baš jako sponikavo na ovoj tački ovaj. Uvijek je ovaj na gomili, pogotovo zimi, oluni, znači jaki vjetrovi, uraganski, na ovoj tački nekako izložena je soba dvije strane, mora ovaj, tamo se orijene beljeg vrha, ovamo strana ovog brda, ka zaduva, ako to bić ko sjedi, gdje si mi tu, ti vajde ovamo dođi, na tvoje mjesto, tako tu na tvoje mjesto, tvoje mjesto. Malo je to drugačije ljudskim okom gledao nego s kamerom ovaj, nego baš to kao ljudsko oko ovaj, da dočara, ali nijanse su fenomenalne.